A iz Zagreba ćemo do Brisela. Ondje nas u Europskom parlamentu čeka zastupnica HDZ-a EPP-a Željana Zovko. Dobar dan, dobrodošli gospođa Zovko. Dobar dan i lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. O europskim ćemo temama, ali s obzirom na to da ste i čuli dio ovog razgovora s potpredsjednikom SDP-a, a ticao se i mogućih izbora, one i europski znamo kad su. U Hrvatskoj će biti 6. lipnja, ako se ne varam, ili 9. Kad će ovi parlamentarni? Pa to nije do mene da odlučujem. Zna se ko odlučuje o parlamentarnim izborima. Ali s obzirom na ove danas spotove koje smo vidjeli, čini li vam se da je to u zraku onda? Pa za političare izbori su od dana kad bude izabran do sljedećih izbora, tako da mi uvijek radimo i mislim da je čitav proces našeg rada, moramo biti spremni na izbore, tako da je apsolutno sve jedno kako će izbori biti. Znači ono što radimo, kako djelujemo i sve ono što naša djela u stvari pokazuje koliko su naši birači, koliko smo ispunili očekivanje, koliko su naši birači zadovoljni, tako da ne treba imati straha od izbora kad god da budu. Dobro, prebacimo se na ove teme s kojima se i bavite kao potpredsjednica Odbora za vanjsku politiku Europskog parlamenta. Uskoro dvije godine će biti od kad je Rusija izvršila agresiju na Ukrajinu i baš u to vrijeme dolazi do nekako velikih prijepora između saveznika, mislim tu na Europu i na SAD, a sve zbog izjava bivšeg, a možda i budućeg predsjednika Donalda Trumpa o tome da praktički bi pustio na milost i nemilost neku članicu NATO-a sutra Vladimiru Putinu. Kako gledate na te njegove izjave? Pa ja sa optimizmom i nadaljem gledam to samo kao neki predizborni riječnik koji se mora promijeniti u slučaju izbora njegovog za predsjednika. Mi znamo da u predizborno vrijeme ljudi simplificiraju poruke i žele da budu što prijemčiviji za svoje birače. Znamo kakva je biračka publika u Sjedinjenim Američkim Državama, znamo što je Trump oduvijek govorio, što je naglašavao, to je America first. I na tome je isto i Clinton dobio izbore, znači economy stupid, tako da on se potpuno fokusirao na američku publiku i želi da im kaže da sve ono što se tiče američke javnosti, američke publike i građana, da će njima biti pruženo. I normalno da u ovo vrijeme ide na neke sebične interese pojedinaca, ne ide na jedan kolektivni interes i na solidarnost, ali ja vjerujem da će zdrav razum i administracija apsolutno u bilo kom slučaju preuzeti dalji proces odlučivanja i to smo vidjeli i u prošlosti. Znači, nije se tu nikada mijenjala ni politika prema samokomunikacijska jeste. Prema svojim transatlantskim partnerima uvijek je traženo bilo da se izdvoji 2%, ali NATO bi izgubio apsolutno svoju svrhu postojanja ukoliko bi se desilo da desi se napad, a da se ne pomogne zemlji članici NATO-a. Ta izjava nije sjela saveznicima, dolaze oštre reakcije iz Europske unije prema Trumpu, a jučer je američki predsjednik Biden rekao da je to idiotska izjava zapravo. Pa znači to je riječnik koji je znači predizborni riječnik. Ja još jednom ponavljam, i Biden i Trump u ovom trenutku će popularizirati apsolutno svoj izričaj. Vidimo da je i Biden otvorio i svoj TikTok profil. Ide se na one najniže osjećaje i normalno kao u populističkim, na populizam se odgovara populizmom i sve te izjave. Ja vjerujem da u biti ne bi trebalo skrenuti Europsku uniju sa puta, da mi moramo nastaviti graditi našu stratešku
suverenu stratešku autonomiju, s tim ciljem smo i donijeli strateški kompas. Mi moramo znati da osim NATO-a, Evropska unija se mora oslanjati samo na sebe i sve ove izjave i prije u stvari situacije, mi smo suočeni bili sa napadima i u Kongresu sa svih strana da ne dajemo dovoljno, znači da moramo više novca dati, više uložiti, jer komunikacijski se još uvijek nije doprlo niti do Washingtona koliko Evropska unija ne samo pojedinačno koliko izdvaja za Ukrajinu, nego i zajednički, znači nije apsolutno dovoljno iskomunicirano. Mi smo jutros na pododboru za sigurnost imali raspravu ovdje i sa našim ljudima koji su u vanjskoj službi evropskoj, koji su zaduženi za komunikaciju, da je tu Evropa najslabija, znači uopće se ne pokazuje. Mi smo nedavno odobrili, u stvari dogovor je donesen na trijalogu 50 milijardi pomoći Ukrajini, a ono na čemu Evropa mora raditi, mora jačati, to je zajednička obrana, zajednička nabavka, zajednička proizvodnja oružja i sve to, sve ono što se dešava preko, znači u transatlantskim, sa našim transatlantskim partnerima, je okej, mi bez njih ne možemo, bez njihove pomoći u slučaju nuklearnog napada ili u slučaju velikih agresija, ali to nas ne sprječava da planiramo da imamo našu zajedničku sigurnost i u stvari da se odupiremo svim onim izazovima koji nam dolaze iz susjedstva. A što je tu, gospođo Zovko, učinjeno od kada je Trump bio na vlasti, sad će biti 4 godine kako on nije predsjednik, ili 3 su prošle od kad je ga zamijenio Joe Biden, idu sada novi izbori. Dakle, što je učinila onda Evropska unija u ovom kontekstu koji spominjete? Dolazi sad vijest da recimo 31 zemlje članice NATO-a 20 će ove godine dostići tih 2% BDP-a izdvajanja za obranu, ali što je sama Evropska unija kao takva učinila za tu kolektivnu obranu, je li u tom smjeru i ovaj obnovljeni Vajmarski savez, odnosno Vajmarska skupina Njemačke, Poljske i Francuske? Pa da, znači ono što je učinila i što je donijela agresija Rusije na Ukrajinu je donijela jednu novu stvarnost, jednu novu realnost da se Evropska unija pokuša, upravo ste spomenuli Vajmarski paket, znači Vajmarski savez Francuske, Poljske i Njemačke, koji ide na tragu toga da se traži rješenje na koji način i pristupiti i rekrutiranju i obuci vojnoj, zajedničkoj nabavi, zajedničkoj, znači da se izdvoji više novca za proizvodnju naoružanja, za proizvodnju, za zajedničku nuklearni štit, za sve ono što do sada se apsolutno ne bi moglo raspravljati sa, znači, ni na vijeću, niti bi se moglo apsolutno ući u jednu debatu gdje vi vidite sa svih spektara političkih da je shvaćena realnost današnja, da autokratski režimi donose ugroze i te ugroze mi ne možemo, sa njima se ne možemo nositi ukoliko i znači taj hibridni rat koji imamo, puno više novca je uloženo, danas je isto tako ovdje raspravljeno to 2%, da je 20 zemalja članica se bliži tom prosjeku, ali ono što je ovdje ključno, donijeli smo i strateški kompas koji je bilo nezamislivo se usaglasiti, znači puno više se radi na tome što moramo iskoordinirati da se izađe iz jedne sebične nacionalne logike i da se shvati zajednička obrana i sigurnost i prevencija kao ključan element da bi zaštitili naše građane. Dok vi čekate pomoć sa strane od nekoga drugog ko ne dijeli naše vrijednosti, mislim, mi znamo da je i Turska u NATO-u, i ko ne dijeli naše vrijednosti, naše principe, mislim da bi se dobro načekali, da bi bili isuviše izloženi ugrozama i napadima, tako da je apsolutno koordinacija i komunikacija u ovom trenutku ključna i reforma sama sigurnosti i obrane. Zajednički, znači, obrambeni mehanizam, European Peace Facility i naše misije koje imamo vani, apsolutno
apsolutno puno bolje surađuju. Ono na čemu mi vidimo budućnost je isto da ide na tragu te zajedničke vojske, ali to će dosta vremena proći. Međutim, te ljudske kapacitete moramo povećati i moramo ići na tragu zemalja članica koje imaju obvezan vojni rok, koje imaju i obvezani trening, jer znamo da generacije sada koje dolaze moraju itekako biti puno svjesnije ugroza koje ih očekuju i ne mogu biti prepušteni. Znači, naša sigurnost i obrana ne može tek tako biti prepuštena nekome drugom. Prebacimo se na kraju i na susjedstvo. Europski parlament donio prošli tjedan rezoluciju u kojom se traži zapravo međunarodna istraga nakon provedenih izbora u Srbiji. Iz Srbije nisu baš reakcije povoljne, odnosno ne prihvaća tamošnja vlast sugestije Europskog parlamenta s blagonaklonošću, dapače idu oštre strelice prema samom Europskom parlamentu i Europskoj uniji vezano s to. Pa da, Europski parlament je s obzirom na sva ova dešavanja u Srbiji, prije svega Srbija i predsjednik Vučić u Srbiji sa kontinuiranim tim brzim izborima, znači izborima koji se dešavaju preko noći, mislio je da neće izbjeći kritiku, međutim ono što jeste ključno ovdje je medijska scena koja je u Srbiji apsolutno pod kontrolom, koja i ta situacija se nimalo ne poboljšava i sve ono što je Srbiju u zadnjem periodu označilo kao jednu crnu ovcu na Zapadnom Balkanu, što je izuzetna činjenica i u pogledu i sankcija koje smo očekivali i za Rusiju i usaglašavanja sa evropskom vanjskom i sigurnosnom politikom. Sve je to došlo na vidjelo u ovom trenutku, jer ukoliko stalno i kontinuirano nemate, ne dajete prostora djelovanju oporbe i stalno se izazivaju tenzije, apsolutno je da će se Europa kojoj stremite i koja izdvaja i ovaj veliki paket za rast koji je sada obećan za Zapadni Balkan, sa pažnjom i sa više kontrole gledati na takva ponašanja. Znači, ova rezolucija koja je izglasana daje jedne smjernice i vanjskoj službi, a isto tako Evropske unije, i daje smjernice i vijeću na kom tragu treba gledati Srbiju, a u biti daje i jedno ogledalo samoj vlasti u Republici Srbiji, na što bi trebalo obratiti pozornost, jer izbori, demokratski izbori i njihova provedba su u stvari ključ pokazivanja demokracije jednog društva. Prema tome, te otrovne strelce na koje se referirate trebale bi, znači, to ovo nije beauty kontekst, znači ovo nije natjecaj za ljepotu, znači put prema Evropskoj uniji gdje ćete vi prikrivati nečije mane i samo po onome ušminkanom, ne znam, diplomatskom izričaju i paradiranju vani po centrima tražiti lobistički da Srbija bude, da je se progledava kroz prste. Znači, svaki put ovdje u Europskom parlamentu 7 političkih skupina ima svoje primjedbe na ono što vidi i na ono što se tamo dešava i što se radi. Jer Europski klub traži sve više i više i podiže kriterije za pridruživanje. Mi vidimo da je proces pridruživanja, znači proširenje, da je odjednom otvoren i za istočno partnerstvo, i za Ukrajinu, Moldaviju i Gruziju. Prema tome, apsolutno se više Zapadni Balkan i nije toliko u fokusu i bit će što više i više bude problematičnih izjava i kritika sa strane Zapadnog Balkana i sa strane Srbije, što više bude jednog remetilačkog faktora što vidimo da se dešava između Beograda i Kosova, taj put će biti otežan. Tako da mislim da bi bolje bilo malo više samokritike, sjesti, uzeti rezoluciju i razmotriti gdje smo to pogriješili, kako možemo ispraviti i kako krenuti dalje. Gospođo Žalko, hvala vam lijepa što ste bili gošća N1 studija u živu.
Hvala i vama. I još samo da napomenem, nama je i meni osobno je najbitnije da hrvatska manjina u Srbiji bude zaštićena, bude u vlasti i bude apsolutno participirala i može ostvariti ona prava koja im pripadaju, kao i srpskoj manjini u Republici Hrvatskoj, te da se konačno riješimo pitanja otvaranja arhiva i svega onoga što je u stvari muči Hrvate i naše obitelji nestali i s tim Srbija mora računati. To je nešto na čemu se insistira, nešto što su civilizacijske vrijednosti. Bez toga mislim da ne može nigdje ići. Dalje. Hvala.